I dobra, si me dobro što novi rok, ste nja veseli dječak, koji sam od početka, ako vam se ovaj video sviđa, stavite like, komentar, preplatite se kako bi što prije došlo do 255 pratnika, podijelite video s obiteljima i prijateljima, ako imate neki video sa idući video, napišite u komentar. Malo bezno. Dakle, danas ćemo snimati jedan zanimljiv video, ali prije toga imam nekoliko osoba za pozdraviti. To su Alex, Mateo, Antoni, Tomišić, Štiho Maslac, Elitec Hef, Ajla Magic, i Blue Apple TV koji dobija reklamu, tako da pogledajte njegove videa ako želite, stvarno su zanimljivi, ima premalo pretplatnika. Danas imamo nešto o duhovima, što je predložila korisnica kanala Anja Štepin, koju pozdravljamo ovom prilikom. Tako da bit će najbolje da krenemo, da saznamo mnoštvo činjenica o duhovima. Ta-dun, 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 ta-dun. Pa krenimo. Prva činjenica o duhovima. Jeste li znali da čak 3 od 10 ljudi osjeća prisutnost nekog duha u svojoj spavaćoj sobi? To vam dođe otprilike 30% ljudi. Nevjerojatno. Činjenica broj 2. Čak 70% ljudi tvrdi da su u životu doživjeli razgovor s duhom. Što kad malo pogledate je vrlo velika brojka. Činjenica broj 3. Jedna od najnevjerojatnijih koja kaže da veliki stručnjak, izumitelj i znanstvenik Albert Einstein je vjerovao u duhove. On je smatrao da, pošto znamo prema zakonu o očuvanju energije, da energija ne nestaje ili se stvara, nego uvijek prelazi iz oblika u oblik. Stoga je Albert Einstein smatrao da od viška energije koja se stvara zapravo nastaju duhovi. To je jedna vrlo zanimljiva teorija, ali pitanje je li je točna. Neki ljudi vjeruju u duhove, neki ne. Činjenica broj 4 kaže da su najniži postoci ljudi koji vjeruju u duhove u Njemačkoj, Nizozemskoj i Brazilu. Znači da tamo najmanje ljudi vjeruje u duhove kad se pogleda postotak i sve skupa. U Njemačkoj u duhove vjeruje samo 24% ljudi, u Nizozemskoj 23%, a u Brazilu 21%. Vrlo iznenađujuće što je u Brazilu tako mali postotak vjerovanja u duhove, jer je Brazil ipak malo nerazvijenija država u odnosu na Njemačku i Nizozemsku. Tako da je zanimljivo razmisliti zašto je moguće da je to tako. Činjenica broj 5. Kad smo rekli ko ima najmanje postotke vjerovanja u duhove, rećemo ko ima najveće. Znači, to su Kanada i Filipini, SAD i Malezija. U Kanadi i na Filipinima 43% ljudi vjeruje u duhove. U SAD-u čak 47% ljudi vjeruje u duhove. Ali ipak najveći postotak se odnosi na državu Maleziju u Aziji koja je kod Indonezije i koju vidite sad na slici. U Maleziji čak 57% ljudi vjeruje u duhove. Činjenica broj 6. Šesta činjenica kaže da je mit da se duhovi mogu sresti samo po noći. Zapravo, duhovi se mogu sresti i po danu i po noći. Tako barem tvrde oni koji su stručnjaci za duhove. To je jedan od mitova, je stvarno da su duhovi uvijek po noći, ali to se čini da više nije istina. Činjenica broj 7. Na slici vidite Pivsa, duha iz Harry Pottera. Ali on nije običan duh. Postoji veoma velika razlika između običnog duha i poltergeista. Duh je čarobno biće, sjena mrtvih koja opsjeda neko mjesto. Poltergeist je biće kaosa koje unosi apsolutni kaos. Tako da, unatoč širenim vjerovanjima, to je mit da duhovi mogu pomicati stvari i oni samo prolaze kroz njih. Što znači da ako vam u kući neko pomiče čaše ili nešto pada ili se prozori otvaraju po noći pa se vaza ne razbije ili hobotnica lete, to nije duh, to je poltergeist. Duh će samo proći kroz stvari, poltergeist neće, zato je opasniji. Naravno, ako uopće postoji. Činjenica broj 8. Znanost o duhovima se naziva parapsihologija, jer duhovi spadaju u područje paranormalnog i to je neprosto nešto što nije normalno, što je teško vjerojatno, kao i telepatija i teleportacija.
A sad, pensamo kraja. Ono pitanje koje će biti u naslovu koje se zapravo, ma, koje se zapravo naprosto mora postaviti jest. Postoje li na kraju duhovi? To je vrlo zanimljivo pitanje. Mnogi ljudi vjeruju u duhove, mnogi ljudi ne. Ja osobno nisam siguran, smatram da postoje šanse da postoje, ali ma ne znam. Ja jednostavno nisam siguran. Možda i da i ne. U stvari, možda da. Hajmo, kad bi se moja odlučiti, rekao bih da duhovi postoje. Ipak ih toliko svjedočanstva već ima. No što vi mislite? Napišite u komentare. Vjerujete li vi u duhove? Vjerujete li vi da postoje duhovi? Sjene mrtvih koje opsjedaju mjesta. Napišite u komentare da ili ne. Ako vam se ovaj video svidio, ostavite like. Komentar, pretplatite se i podijelite na video. Pokušajmo doći do 19 lajkova, je danas 19.5. Inače, vrlo važan dan zbog kraljevskog vjenčanja koji će ga dogoditi. Nadam se da ste uživali u videu. Sad nadam se da malo više znate o duhovima, bez obzira na to jeste li vjerovali u njih ili nešto ćete, ako želite, napisati u komentar. Do sljedećeg videa, pozdrav!